novi vlak, loša infrastruktura, ja ću se malo nasmijati, ali opet u pozitivnom duhu odgovoriti od negdje se mora krenuti. Promijenili smo procedure i načine rada, ne popravljamo više jednu točku, jednu skretnicu, jedan most. Počeli smo raditi ozbiljne kapitalne infrastrukturne projekte. Od 19. kolovoza ove godine u 18:40 uređaj za osiguranje željezničkog cestovnog prijelaza Krčeni put je u kvaru. Od 20. kolovoza ove godine u 0:50 uređaj za osiguranje željezničkog cestovnog prijelaza Rade Končar je u kvaru. Oba željeznička cestovna prijelaza su na magistralnoj pruzi Dugo Selo-Sesvete. Kvarovi su uslijedili zbog kidanja polubranika, odnosno željezničkom terminologijom rečeno zbog kidanja prerezivih uložaka. Kvarovi nisu otklonjeni ni nakon 4 dana. Kroz to vrijeme kasnilo je 500 vlakova za prijevoz putnika i 120 vlakova za prijevoz tereta. Što o postupanju u ovakvom slučaju govore važeće regule? Zakon o sigurnosti u željezničkom prometu, članak 52. Uređaje za osiguranje željezničkog cestovnog prijelaza na željezničkim prugama postavlja i održava upravitelj infrastrukture. Članak 57. Upravitelj infrastrukture mora održavati željezničko-cestovni prijelaz u stanju za siguran tijek prometa. Članak 19. Upravitelj infrastrukture dužan je infrastrukturne podsustave na željezničkim prugama na kojima obavlja promet održavati u stanju za siguran tijek prometa. Članak 9. Željeznička pruga mora se održavati na način da udovoljava svim zahtjevima propisanim za tu prugu koji osiguravaju tehničko-tehnološko jedinstvo, zahtjevima sigurnosti u željezničkom prometu i drugim uvjetima propisanim za određenu željezničku prugu. Pravilnik 400. Pod održavanjem signalno-sigurnosnih postrojenja podrazumijevaju se sve mjere koje se moraju poduzimati radi otklanjanja nedostataka i vremenske dotrajalosti ovih postrojenja zbog trajnog održavanja u ispravnom stanju. Članak 3. Pravilnika 400 govori o dužini trajanja smetnji na signalno-sigurnosnim postrojenjima. U procesu održavanja SS postrojenja prioritetni su radovi oko otklanjanja smetnji na ovim postrojenjima i to prvenstveno onih koji ugrožavaju sigurnost i redovitost željezničkog prometa. Vrijeme trajanja smetnji na SS postrojenjima računato od momenta kada je organ nadležan za otklanjanje smetnji obaviješten o nastaloj smetnji ne smije biti duže od pod A na magistralnim prugama 3 sata. Uputa 432, glava 6, postupak u slučaju smetnji i kvarova, članak 8. Pod kvarom, u smislu ove upute podrazumijeva se sljedeće. Kvar je neispravnost koja onemogućava pravilan rad uređaja zbog čega dolazi do promjena u redovitom načinu reguliranja prometa.
Uputa 432 opisuje postupak u slučaju smetnji i kvarova u članku 8 na sljedeći način. Vrijeme trajanja smetnje ili kvara na uređaju ne smije biti dulje od vremena propisanog pravilnikom 400. Ako se u tome roku ne otkloni smetnja ili kvar, tada kolodvor o tome brzojavom mora obavijestiti sekciju za signalne i TK uređaje, sekciju za održavanje pruga i HŽ-ovu unutarnju reviziju i kontrolu. Služba za održavanje sekcija za signalne i TK uređaje te sekcije za održavanje pruga obavezne su ustrojiti se tako da se otklanjanju nastalih smetnji, odnosno kvarova, može pristupiti odmah i u svako doba dana i noći. O ovome kvaru upitali smo i elektrotehničke poslove. Obrazloženje koje nam je mailom dostavio Igor Matulić, izvršni direktor tih poslova, glasi: vezano uz prerezive segmente za motke polubranika, situacija je sljedeća. Sklopljen je okvirni sporazum za nabavku istih, a sada je u postupku sklapanje godišnjeg ugovora prema okvirnom sporazumu. Nema odgovora kad će se otkloniti ovi kvarovi. Zakon o sigurnosti u željezničkom prometu u članku 92 propisuje novčanom kaznom od 50.000 do 200.000 kuna kaznit će se za prekršaj upravitelj infrastrukture ako infrastrukturne podsustave na željezničkim prugama na kojima obavlja promet ne održava u stanju za siguran tijek prometa u skladu sa prethodno citiranim odredbama članka 19 Zakona o sigurnosti. Članak 92, točka 12 kaže: novčanom kaznom od 50.000 do 200.000 kuna kaznit će se za prekršaj upravitelj infrastrukture ako uređaje za osiguranje željezničkog cestovnog prijelaza ne održava. U članku 92 u točki 15 određeno je: novčanom kaznom od 50.000 do 200.000 kuna kaznit će se za prekršaj upravitelj infrastrukture ako željezničko-cestovni prijelaz ne održava u stanju za siguran tijek prometa. Poanta čekanja na sklapanje godišnjeg ugovora kojeg spominje izvršni direktor leži u saznanju da je cijena jednog polubranika nešto manja od 600 kuna. Trošak dosadašnjih kašnjenja vlakova iznosi najmanje 15.000 kuna, računajući samo okvirne minute produženja putovanja zbog zaustavljanja te ponovnog pokretanja vlakova. Hoće li itko upitati odgovorne za ovu sramotu? Umjesto zaključka ove tužne priče, podsjećamo da se na dionici pruge od Sesveta do Dugog Sela zbog dotrajalosti signalno-sigurnosnog uređaja događaju strašni sigurnosni problemi. Uprava HŽ infrastrukture uporno šutnjom sve to pokriva. Mi upozoravamo da je ovaj slučaj sa željezničkim cestovnim prijelazima vrh sante koja se opasno valja prema svima nama. Ako se nastavi nebriga, nemar,
ali i laž i obmana koju pojedini članovi uprave HŽ Infrastrukture upućuju javnosti, jasno je da će nam se dogoditi katastrofa teža od bilo koje u samostalnoj Hrvatskoj.